Redovna izvještajna skupština organizacije porodica šehida i poginulih boraca Visoko 92 održana je u velikoj sali općine Visoko. U okviru skupštine upriličen je prijem studenata, djece šehida i poginulih boraca, te im je tom prilikom uručena i finansijska pomoć kao mala podrška daljnjem školovanju. Već nekoliko godina unazad mi redovno prije održavanja naše skupštine okupimo sve studente, djecu šehida, gdje im uručimo prigodne poklone, novčane poklone, sve u saradnji sa općinskom načelnicom, gospođom Amrom Babić, općinom Visoko i našom organizacijom Porodica šehida. Ove godine, obzirom da djeca rastu, da se ne rađaju nova, imamo svega 38 djece šehida koji su studenti. Inače, ukupno na području općine Visoko organizacije ima evidentirano 479 djece šehida i ovo je evidencija od djeci koja su u vrijeme pogibije očeva bila maloljetna. Težnja naše organizacije je da u narednom periodu svakako upotpunimo našu evidenciju te da tu uključimo svakako i djecu koja su u vrijeme pogibije očeva bila punoljetna. Ova organizacija Porodica šehida i poginulih boraca općine Visoko jedna od najorganizovanijih organizacija, inače nevladini je organizacija koja tačno zna kako djeluje, kako radi i kako prati socijalno i materijalno stanje svojih članova, odnosno konstantno radi na poboljšanju uslova života i rada svojih života i socijalno stanje svojih članova svojom djelatnošću preko kancelarije i preko svojih predstavnika i što mislim znam to jer sam u toku s obzirom da sam u mom udruženju dobitnika najvećih ratnih priznanja imam 30 članova porodica poginulih boraca, odnosno poginulih boraca dobitnika najvećih ratnih priznanja, tako da u suradnji s njima znam i da je i ova organizacija tačno dobro organizovana, da radi po statutu i da je, i što bi posebno istakao, vrlo je bitno jedinstvo i zajedništvo između svih kategorija boračkih populacija, kako porodica, poginulih boraca, tako demobilisanih boraca, ratnih vojnih invalida i dobitnika najvećih ratnih priznanja. I evo ja mogu reći i kao ispred koordinacionog odbora boračkih organizacija, ovdje imamo i predstavnike ostalih tri temeljne boračke organizacije, Unija veterana, JOB, ratni vojni invalidi, dobitnici priznanja i ova organizacija su osnov za zaštitu svih prava boračkih populacija, kako na općini Visoko, tako i na federaciji. Što se tiče današnje skupštine, evo mogu vam tu spomenuti da smo planirali, pored onih osnovnih tačaka dnevnog reda koji se tiču usvajanja godišnjih izvještaja o radu organa organizacije, prije svega mislim na upravni odbor, tu svakako nadzorni odbor, financijski izvještaj, diskusiju o izvještajima. Za danas svakako treba da usvojimo i plan rada za 2017. godinu, te da donesemo odluke o razrješenju pojedinih članova upravnog odbora, imenovanju novih, obzirom da imamo određene rotacije, tako da evo, nastojimo nekako što više da uključimo u stvari djecu šehida u rad samih organa organizacije. Što se tiče našeg redovnog rada, ono što je najvažnije nekako od naše aktivnosti je sigurno rad na sada upotpunjavanju i poboljšavanju zakonskih okvira koji dotiču našu populaciju. Tu je svakako prije svega zakon o osnovnim pravima branilaca, tu je još zakon koji je u toku, zakon o PIU. On je jako važan za žene, majke, djece šehida i supruge. Također, jedna od važnih aktivnosti naših i redovnih, nešto na što najviše trošimo financijska sredstva, to su pomoći porodicama pri odlasku u bolnicu ili za smrtni slučaj. Nekako mislim da je to na kraju najvažnije kad se crta povuče nakon tolikih godina.
Evo, kad sam godine spomenula, mogu vam najaviti to da ćemo se mi potruditi da za narednu godinu napravimo nekako nešto posebno za jedan naš godišnji jubilej. Naime, naredne godine se obilježava 25 godina od ukupnog rada organizacije, pa ćemo malo nastojati da pokušamo statistički obraditi rad naše organizacije i da evo to prikažemo, da se svima podijelimo, da vidimo kakvi su to sve rezultati bili, šta smo to sve ostvarili, jer zaista bilo je puno, puno toga. Ja ću iskoristiti ovu priliku, ako mi dozvolite, da putem vašeg medija pozovem svu zaposlenu djecu šehida i poginulih boraca, odnosno da im napomenem nešto što je jako važno, a to je pravo na liječenje, obzirom da mi imamo mogućnost da ostvarujemo pravo na da smo oslobođeni plaćanja participacije prilikom liječenja, i da im kažem da je vrlo važno ne samo da ovjere svoje zdravstvene knjižice, nego da ih pozovemo i da svakako odu u Centar za socijalni rad i zdravstveno osiguranje i ovjere tu svoju zdravstvenu knjižicu, gdje će dobiti jedan poseban pečat koji će označavati da su oslobođeni participacije. Dakle, to je nešto dodatno uz onu klasičnu redovnu ovjeru zdravstvene knjižice. To su neka redovna pitanja naših članova, nešto što je ovako nekako iz redovnog životnih potreba i stvari, tako da, evo, voljela bih to da još jedan put ponovimo.